Još jednom ćemo se osvrnuti na postupak javne nabave u Hrvatskoj, upozoriti na njegove nedostatke s posebnim naglaskom na dokidanje postupka javne nabave u ovoj korona krizi. Dakle, strategija suzbijanja korupcije za razdoblje od 2015. do 2020. godine podsjeća da je upravo područje javne nabave jedno od najkritičijih gdje je potrebno raditi na uvođenju, primjeni i podizanju preventivnih politika i standarda u suzbijanju korupcije. Potrebno je istaknuti kako je u praksi javne nabave općenito prihvaćeno mišljenje da su najveći korupcijski rizici u javnoj nabavi u području zdravstva i to radi visokih iznosa cijene medicinske opreme. Na to smo upozoravali, na to je Vlada sama upozoravala u svojoj strategiji prije nego što se dogodila ova kriza na koju je već sada otišlo više od pola milijarde kuna. Jedna od slabosti u sustavu javne nabave koja je prepoznata kao korupcijski rizik je i zakonodavni okvir u kojem se kao rizik s jedne strane javlja preopćenito sadržaja, a s druge strane prereguliranost pojedinih područja, nedovoljna jasnoća pojedinih odredbi propisa što iziskuje česna pojašnjenja od strane središnjeg tijela za javnu nabavu te pravnih shvaćanja zakonskih odredbi od strane tijela za pravnu zaštitu kroz obrazloženja donesenih odluka kao i prenošenje sudske prakse Europskog suda i Europske pravne stečevine. U tom smislu u ovom zakonu upozoravamo na članak 7 koji se odnosi na mogući sukob interesa gdje se omogućava onome koji je trenutno član komisije te nakon isteka rada u komisiji se ponovo može vratiti na isto radno mjesto svome privatnome poslodavcu. To je posebice opasno ukoliko će taj poslodavac naravno sudjelovati svojim nekim natječajem u postupku javne nabave, dok se predlagatelj na takvu primjedbu osvrće time da će to riješiti ponovo internim aktima Državne komisije za kontrolu postupka javne nabave. Podsjećamo da se slična stvar događala i inače događa sa svim zakonskim okvirima. Uvijek se ona ključna pitanja rješavaju pod zakonskim aktima, tako se i u slučaju zakona o obnovi ključna pitanja rješavaju programom mjera, što je nedostatno i nedovoljno transparentno. Stoga mi ovdje upozoravamo da način funkcioniranja onih koji obnašaju funkciju u komisiji kontrole postupka javne nabave, koja je jedna od najvažnijih komisija jer upravlja tokovima novca milijardama kuna, treba biti jasno definiran i treba se jasno spriječiti mogući sukob interesa koji se potencijalno može dogoditi prilikom njihovog povratka na bivšu funkciju, na bivši posao.